Škare, salvete i boja ili peršini luk, pitanje je sad. Iako su im oba načina ukrašavanja pisanica zanimljiva svaki na svoj način, ovi mališani dobro znaju što im se više sviđa. Modera. Zato što mi ljepše izgleda. Mi se baš sviđa kako ovo radim. Zbog čega? Zato što mi je šareno. Zabavljala su se ukrašavanjem i djeca iz vrtića, a i ponešto naučila. Kako se rade pisanice? Od boje. Boje. Od boje za jaja. Jaje od žumanjka. Mi sad bojamo jaja. Podijeliti s djecom tradicionalna, ali i nova znanja cilje Zadarskog narodnog muzeja već godinama. Rade to upravo preko radionica koje se održavaju nekoliko tjedana prije Uskrsa. Ukrašavanje pisanica samo je jedna od njih, no u njima se krije i svojevrsno istraživanje. Točnije kako se u današnjim kućanstvima bojaju pisanice. Na pitanje tko boji sa prirodnim bojama je diglo možda 10 učenika i djece, a od pitanje tko boji sa ovim bojama u vrećicama su digli skoro svi ruku. To je ujedno i brži način, no zato su na ovoj radionici doznali kako u istu svrhu koristiti crveni luk i još neke zanimljive tehnike poput salvete i prirodnog ljepila od bjelanka. Sada je na ovim mališanima da novim znanjima pouče svoje roditelje.